Moje ime je Ana Kovačević i ovo je priča koja je promijenila ne samo moj život, već i način na koji svijet gleda na najveću planinu svijeta. Sve je počelo prije 5 godina kada je moj stariji brat Marko Kovačević, 36-godišnji hrvatski alpinist iz Zagreba, nestao na Everestu tijekom onoga što je trebalo biti vrhunac njegove alpinističke karijere. Marko nije bio običan vikend planinar. Odrastao je penjući se po Velebitu, našoj planini koja se proteže duž Jadranske obale. Naš otac, Ante, bio je gorski spašavatelj u Nacionalnom parku Paklenica, a majka Ivana vodila je planinarski dom na Zavižanu. Marko je praktički rođen s užetom u rukama, osvajajući vrhove od Biokova do Dinare prije nego što je krenuo na veće izazove. Nakon što je završio studij geologije na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu u Zagrebu, Marko je svoj život posvetio alpinizmu. Osvojio je Mont Blanc, Matterhorn, čak i K2, prije nego što je postavio svoj konačni cilj, Everest. Bio je metodičan, pažljiv do detalja, što je naučio tijekom služenja vojnog roka u hrvatskim specijalnim snagama. 15. svibnja 2019. Marko je napustio kamp 4 na sjevernoj ruti. Vremenska prognoza Državnog hidrometeorološkog zavoda, koju je pomno pratio preko satelitskog telefona, bila je povoljna. Penjao se s renomiranom ekspedicijom, sve je bilo provjereno 3 put. Ipak, do podneva, nasilna oluja je progutala gornji dio planine. Prema službenim izvještajima koje je Hrvatski planinarski savez dobio od nepalskih vlasti, Marko je zadnji put viđen kako pokušava sići kroz bijelu tamu. Njegovo tijelo nikad nije pronađeno. Sjećam se kako je naša baka Kata iz Splita molila ružari svaki dan, nadajući se čudu. Održali smo komemoraciju u crkvi Svetog Marka u Zagrebu. Predsjednik države poslao je telegram sućuti. Ali bez tijela, bez dokaza, bol nikad nije prestala. Majka je držala njegovu sobu u obiteljskoj kući na šalati netaknutom. Njegove karte Velebita, stara izdanja Hrvatskog planinarskog vodiča, fotografije s Dinare i Triglava, sve je ostalo kako je on ostavio. Onda prije 3 mjeseca sve se promijenilo. Bila sam u svojem stanu na Trešnjevki, radila na članku za Jutarnji list o korupciji u gradskoj upravi, kada je zazvonio telefon. Bio je to konzul iz Hrvatskog veleposlanstva u Katmanduu. Češka ekspedicija pronašla je ruksak djelomično zakopan u snijegu blizu ledenjaka Rongbuk. Unutra su bili hrvatski dokumenti s Markovim imenom i, što je najvažnije, netaknut vodootporni dnevnik. Uzela sam prvi let Croatia Airlinesa iz Zagreba preko Frankfurta za Katmandu. Tijekom tih dugih sati leta moj nije mirovao. Što je Marko napisao u svojim posljednjim satima? Koje tajne je planina čuvala 5 godina? U Katmanduu me dočekao Petar Matić, hrvatski konzul, čovjek u 50. godinama, rodom iz Dubrovnika. Njegove ruke su lagano drhtale dok mi je pružao dnevnik u svom uredu s pogledom na haotične ulice Tamela. Ana, rekao je tihim glasom, pročitali smo dovoljno da potvrdimo autentičnost, ali sadržaj uznemirujući je. Možda bi bilo bolje da sjedneš. Odbila sam njegovu ponudu rakije, moje ruke već su posezale za iznošenim dnevnikom. Markov rukopis, onaj karakteristični nagib koji sam poznavala od kada smo kao djeca razmjenjivali poruke tijekom dosadnih obiteljskih ručkova u Samoboru, ispunjavao je požutjele stranice. Rani unosi bili su tipični za Marka. Precizna meteorološka zapažanja, provjere opreme, bilješke o aklimatizaciji tima. Čak je nacrtao pogled s baznog kampa, uvijek umjetnik unatoč tome što je po struci bio geolog. Ali od 14. svibnja ton se dramatično promijenio. 14. svibnja, kamp 4, 7.950 metara. Bože moj, naišao sam na nešto što nisam trebao. Tijekom jučerašnje aklimatizacije skrenuo sam s fiksnih užadi da izbjegnem gužvu penjača. Oko 100 metara istočno od standardne rute pronašao sam pećinu u ledu. Ono što sam tamo otkrio prkosi svakoj logici. Nastavila sam čitati, srce mi je ubrzano kucalo. Marko je opisivao kako je pronašao ostatke puno starije ekspedicije nego što bi itko mogao objasniti. Oprema koja je izgledala kao da je iz 1920-ih, ali nemoguće dobro očuvana. Zatim je došao odlomak koji mi je zaledilo krv. Pronašao sam dokumente, karte,
Koordinate. Ovo nije ono što nam govore. Everest skriva nešto. Komercijalne ekspedicije su paravan. Postoji struktura, drevna, predtibetanska, zakopana pod ledom na sjevernoj strani. Kinezi znaju. Stariji šerpe znaju. Zato su određene zone zabranjene za penjače. Sljedeće stranice detaljno su opisivale njegova otkrića. Marko je sve fotografirao svojom digitalnom kamerom, znajući da možda neće moći iznijeti fizičke dokaze. Opisivao je kamene strukture, nemoguće za izgraditi na toj visini s drevnom tehnologijom. Simboli koji nisu odgovarali nijednoj poznatoj kulturi Himalaje. 15. svibnja, 3:00 ujutro. Prate me. Sinoć u kampu primijetio sam dvojicu muškaraca koji nisu bili dio nijedne registrirane ekspedicije. Govorili su mandarinski, ali njihov naglasak je bio čudan, previše profinjeni. Sakrio sam memorijske kartice na mjestu koje će samo moja obitelj znati pronaći. Ako ovo čitate, provjerite staru hrastu kod Medvedgrada. Medvedgrad ne sama tvrđava, već mjesto u šumi ispod gdje smo kao djeca imali tajno sklonište. Staro drvo gdje je Marko sakrio metalnu kutiju još dok smo bili u osnovnoj školi. Posljednji unos bio je u 5:30. Oluja nije prirodna. Koriste tehnologiju za modificiranje vremena. Vidim svjetla helikoptera kroz snijeg. Nisu došli spasiti me. Ako nestanem, ne tražite me na planini. Istina nije gore, već ovdje, na ovim stranicama. Ana, ako ikad ovo pročitaš, ne vjeruj službenim verzijama. HRT, Večernji. Nitko ovo neće objaviti. Everest je samo vrh ledenog brijega nečeg puno većeg. Vratila sam se u Zagreb istog dana. Otišla sam ravno u Medvedgrad. Hrast je stajao točno kako sam ga pamtila, star i čvorovit. U šupljini, omotano u vodootpornu zaštitu, bile su 4 memorijske kartice. Odnijela sam ih prijatelju Sfera, stručnjaku za informatičku sigurnost. Kad je vidio fotografije, problijedio je kao krpa. Fotografije su pokazivale točno ono što je Marko opisao. Nemoguće strukture, nepoznati simboli i nešto još uznemirujućije. Moderne dokumente na kineskom i engleskom koji govore o projektu Vrh pokrenutom 1980-ih. Prema tim dokumentima koje je Marko užurbano fotografirao, postojao je tajni sporazum između određenih svjetskih sila da se otkriće zadrži u tajnosti. Alpinistički turizam na Everestu postao je savršeno pokriće. Tisuće ljudi penju se svake godine, ali svi slijede unaprijed određene rute, daleko od osjetljivih zona. Počela sam diskretno istraživati. Kontaktirala sam druge hrvatske penjače koji su bili na Everestu. Mnogi nisu htjeli govoriti, ali neki su, nakon nekoliko piva u pivnici Medvedgrad, priznali da su vidjeli čudne stvari. Neobjašnjiva svjetla, strukture koje se pojavljuju i nestaju u magli, šerpe koji iznenada mijenjaju rutu bez objašnjenja. Tomislav Horvatić, veteran JONA-a koji je sada živio u Rijeci, pristao je tajno se sastati sa mnom. Bio je 70-godišnji čovjek s licem izbrazdanim od godina provedenih na visini. Kad sam mu pokazala neke od Markovih fotografija u kafiću na Korzu, duboko je uzdahnuo. Tvoj brat je vidio ono što nije smio vidjeti, rekao je poluglasno. Planina čuva tajne starije od naše civilizacije. Naši preci su to znali. Zato su Tibetanci stoljećima smatrali planinu svetom. Ne iz poštovanja prema bogovima, već iz straha od onoga što bi mogli pronaći. Tomislav mi je ispričao da je njegov djed bio dio jugoslavenske ekspedicije 1979. godine o kojoj se malo zna. Prema obiteljskoj priči pronašli su nešto i bili su ušutkani. Ekspedicija je službeno propala zbog lošeg vremena, ali djed je umro od srčanog udara, tjedan dana nakon povratka. Zdrav 40-godišnjak. Svako toliko netko nešto pronađe, nastavio je Tomislav. I svaki put nesreće se dogode. Oluje, lavine, visinska bolest. Planina ima svoje čuvare i nisu duhovni. Vratila sam se u Zagreb s više pitanja nego odgovora. Znala sam da sjedim na dinamitu, ali također sam znala da objavljivanje znači riskirati sve. Tjednima nisam mogla spavati. Primijetila sam neoznačene automobile parkirane ispred moje zgrade na Trešnjevki. Moj telefon je proizvodio čudne zvukove tijekom poziva. Netko je bio u mom stanu dok me nije bilo. Ništa nije uzeto, ali stvari su bile suptilno pomaknute.
Bila je moja majka Ivana, ta koja mi je dala hrabrost da nastavim. Kad sam joj konačno pokazala Markov dnevnik i fotografije, plakala je satima. Zatim je, brišući suze, rekla: Marko je umro za ovu istinu. Naš narod preživio je Domovinski rat, preživjet ćemo i ovo. Ne možemo dopustiti da njegova žrtva bude uzaludna. Odlučili smo djelovati strateški. Umjesto da idemo na HRT ili velike medije koji bi mogli biti lako kontrolirani ili diskreditirani, počeli smo širiti informacije kroz alternativne kanale. Blogovi o planinarenju, specijalizirani forumi, nezavisni dokumentaristi, male kapi koje su stvarale valove. Reakcija nije dugo čekala. Kinesko veleposlanstvo u Zagrebu izdalo je oštre demantije. Nepalske vlasti su to nazvale neutemeljenim teorijama zavjere. Ali što su više poricali, više su ljudi počinjali postavljati pitanja. Drugi slučajevi nestalih penjača počeli su se preispitivati. Slovenac Janez Novak, nestao 2007. Austrijanac Hans Müller, nikad pronađen 2011. Svi su skrenuli sa standardnih ruta prije nestanka. Tim istraživača sa Sveučilišta u Zagrebu, s Prirodoslovno-matematičkog fakulteta, analizirao je Markove fotografije koristeći naprednu tehnologiju snimanja. Potvrdili su da strukture ne mogu biti prirodne formacije. Simboli su, nakon mjeseci proučavanja, pokazivali sličnosti s predsanskrtskim pismom, ali s elementima koji ne pripadaju ni jednoj poznatoj civilizaciji. Međunarodni pritisak je rastao. Organizacije za ljudska prava tražile su neovisnu istragu. Obitelji nestalih penjača ujedinile su se u zahtjevima za odgovorima. Slučaj Marko Kovačević postao je simbol borbe za transparentnost. Onda, 6 mjeseci nakon što sam počela širiti priču, dogodilo se nešto neočekivano. Dobila sam anonimni poziv. Digitalno iskrivljen glas rekao je: Trg bana Jelačića, klupa kod fontane, sutra u podne. Dođite sama. Protiv svake logike otišla sam. Na klupi je bila omotnica. Unutra USB i poruka. Marko je bio u pravu. Nas je puno koji želimo govoriti, ali se bojimo. Ovo je samo početak. USB je sadržavao gigabajte povjerljivih dokumenata, satelitske snimke, transkripte komunikacija. Bio je to dokaz međunarodne zavjere za prikrivanje otkrića na Everestu. Ali sadržaj je premašio moje najgore strahove. Strukture pod ledom nisu bile samo drevne ruševine. Prema dokumentima pronašli su tehnologije, artefakte koji ne bi trebali postojati. Nepoznate metale, mehanizme koji prkose zakonima fizike kako ih poznajemo. Projekt Vrh nije bio samo zataškavanje, bio je operacija oporavka i istraživanja. Marko nije ubijen slučajno. Identificiran je kao prijetnja kad je počeo postavljati previše pitanja u baznom kampu. Oluja, koja ga je pogodila umjetno, je generirana korištenjem tehnologije za modificiranje vremena. Njegov nije bio jedini slučaj. Deseci penjača tijekom godina bili su eliminirani na isti način. Ali najšokantnija revelacija došla je na kraju. U dokumentu datiranom samo mjesec dana ranije bio je popis subjekata pod nadzorom. Moje ime je bilo tamo, zajedno s imenima drugih novinara, istraživača i obitelji žrtava koji su istraživali. Shvatila sam da imam malo vremena. Skupila sam sav materijal, napravila više kopija i poslala ih pouzdanim kontaktima diljem svijeta. Organizirala sam pres konferenciju za sljedeći tjedan u Hrvatskom novinarskom društvu. Noć prije konferencije dogodilo se. Ljudi u crnom provalili su u moj stan, ali bila sam spremna. Već sam napustila zemlju. Dok su me oni tražili u Zagrebu, ja sam već bila na letu za Beč, gdje su me čekali novinarski kolege. Pres konferencija se održala putem video veze s tajne lokacije. Pokazala sam dokaze, Markov dnevnik, fotografije, procurile dokumente. Vijest je eksplodirala globalno. U nekoliko sati istina o Everestu postala je trending tema u Hrvatskoj i svijetu. Kineske i nepalske vlasti bile su primorane odgovoriti. Isprva su pokušali diskreditirati me, govoreći da su dokumenti krivotvoreni, da sam teoretičarka zavjere. Ali previše dokaza je sada bilo javno. Drugi zviždači počeli su se javljati. Bivši pripadnik hrvatskih specijalnih snaga priznao je da je bio dio tajnog tima koji je operirao na Everestu. Umirovljeni diplomat iz Ministarstva vanjskih poslova potvrdio je postojanje projekta Vrh.
Šerpe koji su godinama šutjeli iz straha počeli su dijeliti ono što znaju. Pritisak je postao nepodnošljiv. Ujedinjeni narodi tražili su hitnu istragu. Po prvi put u desetljećima Everest je zatvoren za penjače. Međunarodni tim znanstvenika i istražitelja poslan je da provjeri tvrdnje. Ono što su pronašli premašilo je sva očekivanja. Strukture su stvarno postojale. Drevne, izvan svakog datiranja, sadržavale su tehnologije koje nismo mogli potpuno razumjeti. Ali najvažnije otkriće bilo je drugo. Pronašli su ostatke desetaka penjača koji su bili navedeni kao nestali tijekom godina. Svi u zonama koje su bile proglašene neistraženim. Među tim ostacima, čudom, pronašli su i Marka. Nije umro u oluji. Dokazi su pokazivali nešto sasvim drugo. Bio je zarobljen, ispitivan i eliminiran. Njegov jedini zločin bio je što je previše dobro dokumentirao ono što je pronašao. Svijet je bio šokiran. Vlade su pale, karijere su uništene, međunarodni ugovori su prepisani. Everest je postao UNESCO-va svjetska baština pod međunarodnom kontrolom. Istraživanja drevnih struktura nastavljaju se i danas pod strogim znanstvenim nadzorom. Ali za mene pobjeda je bila gorka. Marka više nije bilo. Žrtvovao je svoj život za istinu koju svijet nije bio spreman prihvatiti. Majka je pronašla neku vrstu mira znajući da njezin sin nije umro uzalud. Postavili smo spomen ploču na Sljemenu gdje je Marko trenirao. Svake godine hrvatski planinari tamo odaju počast. Danas, 3 godine nakon tih otkrića, još uvijek živim pod zaštitom. Postoje snage koje nisu oprostile ono što sam učinila. Ali ne kajem se. Marko je napisao u svom dnevniku: istina mora izaći na vidjelo, čak i ako košta sve. Bio je u pravu. Everest i dalje čuva svoje tajne. Drevne strukture otkrile su samo dijelić svojih misterija. Tko ih je izgradio? Zašto? Što znače za povijest čovječanstva? To su pitanja koja možda nikad neće imati potpun odgovor. Ali jedno je sigurno. Marko Kovačević, hrvatski penjač iz Zagreba, koji je samo sanjao o stajanju na vrhu svijeta, završio je otkrivajući nešto beskrajno veće. Njegov nestanak nije bio nesreća, bio je ubojstvo. A njegov dnevnik, sačuvan u ledu 5 godina, postao je ključ za razotkrivanje jedne od najvećih zavjera moderne povijesti. Svaki put kad pogledam Sljeme s prozora svog novog stana, mislim na njega, na njegovu hrabrost, njegovu odlučnost, njegovu žrtvu. Marko nikad nije stigao na vrh Everesta, ali popeo se na nešto puno više. Postao je simbol istine protiv moći, transparentnosti protiv tajnovitosti, hrabrosti protiv straha. Njegova priča nastavlja nadahnjivati druge da traže istinu, bez obzira koliko neugodna ili opasna može biti. Zviždači diljem svijeta citiraju slučaj Kovačević kao primjer kako jedna osoba može promijeniti tijek povijesti. Posljednje riječi u Markovu dnevniku bile su: ako umrem, neka bude za nešto što vrijedi. Ana, ispričaj moju priču. Ne dopusti da me zaborave. Nisam te zaboravila, Marko. Cijeli svijet sada zna tvoju priču. A planine, te planine koje si toliko volio, sada su malo iskrenije, malo transparentnije zahvaljujući tebi. Tvoja smrt nije bila uzaludna. Popeo si se na najviši vrh od svih, vrh istine. I odande, znam da se smiješiš, konačno u miru, konačno slobodan.